ti si me ovakvoga želio. Ti si me ovakvoga stvorio. I zato znam da sam sada na pravom mjestu. Siguran da me želiš na ovom mjestu. Nisi me od padova čuvao. Nisi me ni od grijeha ti sakrio. Samo da znam da si sa mnom na svakom mjestu. I da mi pružaš i svoje ruke, što je najbolje u ovom trenu za mene. Stavljam svoj život u tvoje ruke, samo su one sigurne, čuvaj moje srce za sebe. Stavljam svoj život u tvoje ruke, samo su one sigurne, čuvaj moje srce za sebe. Neka moj glas samo tvoje ime navješta. Hvala Isuse Marija, dragi mladi, sve vas srdačno pozdravljamo iz ovog studija. Radost nam je i čast i zadovoljstvo što večeras možemo biti s vama, moliti zajedno, družiti se zajedno, pjevati, razmišljati o nekim temama, odgovoriti na pitanja koja ćete vi postavljati. Nadam se da ćete biti što kreativniji i tako ćemo zajedno, ako Bog da, ispuniti ovo vrijeme koje je pred nama. Ovo je duhovni koncert i duhovna glazba je ono što uistinu mijenja čovjeka. Zato što glazba nema filtera, nema nikakvih zabrana, nema prepreka, ona ide izravno u srce. I glazba nas uistinu pokreće. Glazba nas prati od našeg rođenja do naše smrti. Uz glazbu tugujemo, uz glazbu slavimo. Glazbu možemo izraziti i svoje osjećaje, svoje emocije. Ukoliko smo tužni, uzet ćemo neke molove. Ukoliko smo radosni, uzet ćemo dur koji je sam po sebi veseo. Svako naše raspoloženje nekako možemo povezati s glazbom. A isto tako, kad čujemo neku glazbu,
osjetimo što ona u nama budi. Svaka glazba nešto budi. Ali duhovna glazba je posebnija po tome što je i molitva. Jedan svetac je rekao da onaj tko pjeva dvostruko moli. Tako i mi večeras zajedno ćemo dvostruko moliti, razmišljati o Božjoj riječi i družiti se. A što bi bila molitva? Molitva, da pitamo neku definiciju, bila bi razgovor s Bogom. Odnos s Bogom, i ona to uistinu i jest. Ali to je nekako na površini. Molitva se vidi u svemu. Naš odnos s Bogom se vidi uistinu u svemu. Naš odnos s Bogom se vidi u našem pogledu, u našim riječima, u našim djelima. Naš odnos s Bogom se vidi u svakoj sitnici, u našim pričama. I sve što mi radimo može postati molitva. Zašto to? Zato što smo uistinu pozvani posvetiti ovaj svijet. Pozvani smo pustiti Krista u svaki trenutak svoga života. Molitva može biti izvršavanje dnevnih obveza. Molitva može biti i najmanja sitnica. Molitva može biti da, kad ti mama kaže zatvori vrata, nemoj lupat polako, da to načiniš, da to učiniš. Molitva može biti ugasiti svjetlo i za sebe zatvoriti vrata. Molitva može biti osmijeh, pogled. Molitva može biti sve ono ako mi dopustimo Bogu da uistinu uđe u svaki trenutak našeg života. Naš svetac zaštitnik, sveti Franjo Asiški, cijeli je postao molitva. Gospodin ga je pozvao kao nekog trubadura da bi ga kasnije pretvorio u samu molitvu. I to je prvi svetac u povijesti koji je dobio same rane Kristove. Postao je molitva. Molimo i mi večeras da uistinu i kroz naš život se vidi Božje djelo, da kroz naš život uistinu progovara naš odnos s Bogom. Ne toliko riječima, koliko našim svjedočenjem i našim djelima. Upravo naša sljedeća pjesma nosi takav naziv, molitva. Može. Iskrenog ti srca priznam i na što nisam ponosan, sve ovo što jesam stavljam u tvoj dlan. Iako te nisam dostojan, mrljom grijeha okovan, operi mi srce da samo tebi ti si svjetlo mojoj tami, ti si istina u laži, za svaki poraz ti si pobjeda. Hrib si utvrda i nada, al nekad lice sakrivaš, jer neke bitke moram proći sam. I sve što mi daruješ i što me raduje, tebi dugujem. Od svih oslobodi me, da tako postane slobodan za sve. Ima ti si snaga, tvoja blizina odmara, daj mi da vidim da jedini si spas. Jer ti si svjetlo mojoj tami, ti si istina u laži, za svaki poraz ti si pobjeda. Hrib si utvrda i nada, al nekad lice sakrivaš, jer neke bitke moram proći sam. I sve što mi
i što me raduje, tebi duguje. Od svih oslobodi me, da tako postane slobodan za sve. Sve što mi daruješ i što me raduje, tebi duguje. Od svih slobodi me, da tako postane slobodan za sve. Nitko od nas ne voli kada netko jedno misli, drugo govori, a treće radi. I vjerujem da svatko od nas teži biti cjelovit život, cjelovit čovjek i voditi jedan cjelovit život. I upravo Isus nikad od nas ne zahtijeva ono što sam nije učinio. I nije nikakav dobar primjer kad ti netko zapovijeda napravi to i to, učini to i to, a on sam ti nije spreman pokazati svojim vlastitim primjerom. Ali kad imaš nekoga tko će učiniti nešto prije tebe i reći ti, hajde, sada ti probaj ovako, možeš, ja sam to učinio, ja ću ti dati snage da i ti to učiniš. Gospodin nikad ne traži od nas ono što nije sam već učinio. I zato sve ono što možemo i zamisliti, čak sve i poteškoće i križeve koji nas mogu čekati, znamo, vjerujemo, i sigurni smo da je Gospodin to već prije nas učinio i da nas On već čeka tamo. I to uistinu čovjeku daje itekakvu sigurnost, itekakav polet, itekakvu vjeru. Sljedeća naša pjesma, Jedan od nas, upravo govori o primjeru koji nam Gospodin daruje. Možemo. Samo me strah da se ne umoriš od mojih lutanja i mojih padova. Samo me strah da se ne umoriš ti od čekanja mojeg obraćenja. Podigni moj glas, neka vide, neka čuju da si jedan ti od nas. U svemu sličan, osim u grijehu, da si radio našim rukama, da si ljubio našim srcem, da si gledao našim očima, da si trpio našim bolima. Samo me strah da se ne umoriš od naših lutanja i naših padova. Samo me strah da se ne umoriš ti od čekanja našeg obraćenja. Podigni moj glas, neka vide, neka čuju da si jedan ti od nas. U svemu sličan, osim u grijehu da si
kamenja i naših padova. Samo me strah da se ne umoriš ti od čekanja našeg obraćenja. Budi strpljiv u našim kušnjama, blago, pogledaj naša srca blizna. Budi u našim sjenama dok se krijemo tvog svjetla. Podignimo glas, neka vide, neka čuju da si jedan ti od nas. Spomenuo sam Svetog Franju, utemeljitelja reda Franjevaca, i nešto što mi se sviđa, što me dotiče, što me se dojmilo. Sveti Franjo molio je Gospodina da mu udijeli dvije milosti prije nego umre. Prva je bila da za života osjeti u svojoj duši i tijelu, koliko je to moguće, onu bol koju je Krist podnio u vrijeme svoje pregorke muke. Druga je bila da osjeti u svom srcu, koliko je to moguće, neizmjernu ljubav kojom je Krist gorio, da dragovoljno podnese toliku muku za grešnike. U Svetom pismu stoji također, gdje ti je blago, ondje će ti biti i srce. I često pitam i samog sebe i pitam i mlade s kojima radim, kojima predajem u školi, što vam je bitno? Gdje je vaše srce? Za što odvajate vrijeme? Što je ono za što uistinu se želiš potruditi? Jer ono što ti je važno, zato ćeš izdvojiti svoje vrijeme, svoju energiju i svoju snagu. Nastojat ćeš se potruditi. A Franjo traži nešto što nije popularno u ovome svijetu. Traži da podnese bol, da podnese muku, da bi tako mogao izraziti ljubav koju je Krist podnio za sve nas. Gdje je tvoje blago? Što ti tražiš od Boga? Što je ono oko čega si ti najviše trudiš u svome životu? Neka to ostane pitanje za sve nas, da odgovorimo najprije samima sebi, a onda da se to uistinu vidi i po našim djelima. Naša sljedeća pjesma je Pred tvojim imenom, koja je cijela obojana upravo tom franjevačkom duhovnošću. Možemo. Sva bogatstva što nam svijet ih nudi i sve časti i pohvale od ljudi, kao prah su pred tobom i pred tvojim imenom. Ako nema tvoga duha, sve je prašina. Što to mogu bez tebe ostvariti? Za sve što imam, kome ću zahvaliti? Samo što sam pred tobom i pred tvojim imenom, samo toliki sami, ništa više. Meni sve, samo tebe traži, tebe traži sve. Samo tebe traži, žeđa za tobom sve. Samo tebe traži, tebe traži sve. Samo tebe traži, žeđa za tobom. Tko mi može tvoju riječ zamijeniti?
za tobom sve, samo tebe traži, tebe traži sve, samo tebe traži, žeđa za tobom. Sve, samo tebe traži, tebe traži sve, samo tebe traži, žeđa za tobom sve. Za tobom, žeđa za tobom, žeđa. Vjerujem da ste igrali neke igre, bilo društvene, bilo ne znam nija. I kako je dobro kad u svojoj ekipi imaš najboljeg igrača, najjačeg igrača. Kad u nogometu imaš baš jednog profesionalca ili u bilo kojoj drugoj igri. Kako je lakše? Jer znaš da je veća mogućnost da tvoja ekipa pobjedi. I sada idemo to malo prebaciti na vjeru. Kako je dobra stvar i kako je moćno i kako je se lakše boriti kad već znaš da si na strani onoga koji je pobjedio. Da znaš da si na strani onoga koji je uskrsnuo, koji je pobjedio smrt, koji je pobjedio zlo. Koliko god ti bilo teško, koliko god se mučio kroz život, koliko god imao križeva i patnje, znaš da će tvoj veliki petak uroditi jutrom Uskrsa. Znaš da ćeš kad odvučeš svoj križ na Golgotu, za 3 dana uskrsnuti, dobiti novi život. I kako nam to daje i snage i poticaja. I kako se lako boriti kad znaš da si na strani pobjednika. Sljedeća naša pjesma, Tebi prepuštam sve, upravo govori o tim stvarima. Da prepustimo sve onome koji nas vodi, koji je pobjednik. Da
smo slabi grešni ljudi, jer ti znaš da srce za te izgara i kad ne vide očima, ne dopusti da ljubav se ikada ohladi. Tebi sad prepuštam sve, od sad ti vodi me, jer znam u tebi ove moje bitke već su dobivene. Kad osjetim strah, mrvu snage mi daj, da ovo moje srce svakim danom osjeti, zoveš me, osjeti, zoveš me, zoveš me. Dobro smo se borili ovu pjesmu, zato što smo na strani pobjednika. Sada bih s vama podijelio jedan citat iz poslanice Filipljanima, a govori ovako. Govorim to ne zbog oskudice, ta naučen sam u svakoj prigodi biti zadovoljan. Znam i oskudijevati, znam i obilovati. Na sve sam i na svašta navikao. I sit biti i gladovati. I obilovati i oskudijevati. Sve mogu u onome koji me jača. Lako je biti vjeran u životu kada ti ide dobro. Lako je slijediti Krista kada je sve lijepo, onako ugodno je biti s njim na brdu preobraženja gdje se pokaže u slavi, ali i najvjerniji su pobjegli kad je bio trenutak muke, trenutak osude. Tako i u našim životima. Lako je biti Kristov kada nam sve ide onako kako mi zamislimo, ali je teško biti Kristov i uistinu jedan veliki izazov kada ne možemo kontrolirati stvari, kada moramo prepustiti Bogu da nas vodi. Nekako, često, kao da mi sve posložimo, to treba biti tako, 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 Bože, sada ti to blagoslovi. Kao da je Bog tu da blagoslovi ono što smo mi već spremili. A bit naše vjere je da pustimo njemu da on posloži kako on hoće. Možda ovo što je meni ovdje, on baš želi tu. Možda ovo što je tu, želi ovdje. I trebam biti spreman, trebam biti ponizan i vjeran, pustiti da mi razmakne sve stvari, da napravi nered, pod navodnicima, u mome životu. Jer znate i sami, kad čistite, ne možete čistiti ako su stvari ovdje uza zid. Morate sve odmaknuti, sve izvući i kad netko uđe dok ti čistiš, to uistinu izgleda kao da je nered u kući, što se događa. Ali da bi bio red, potrebno je napraviti nered. Da bi uredio svoj dom, uredio svoju kuću, potrebno je najprije napraviti nered, počistiti i onda sve složiti. A kod nas u životu, kada vidimo da Bog pravi pod navodnicima nered, uhvati nas panika, pa zašto, pa kako, pa hoću li ja to moći, pa daj Bože, daj ovo, daj ono. Nemamo strpljenja pričekati da Bog počisti iza naših duhovnih ormarića, iza naših stolova duhovnih i da dovede sve u red. Kako je lijepo primiti sve iz Božje ruke, i radost i križ. Jer onima koje Gospodin poziva, koje Gospodin vodi, on uistinu i blagoslivlja sve ono što je u njihovim rukama. O tome govori naša sljedeća pjesma. Kratkog naziva, tu, ali sa puno teksta. Može. Kad nema dalje i licem dotičem dno, a srce se navezalo, zalijepilo za prolazno, i sve što mi šalješ ne dotiče dovoljno, i kako je izbjedilo u očima što je vrijedilo. Budi mi blizu, budi mi hridi ruka što mi ne da past. Budi mi blizu, sruši sve kule od pjeska, lažna prijestolja. I svaki put ću ustati i poći
svjetlo ni put i samom sebi pružit novu priliku, makar bio na samome dnu, jer znam da sada tu samo ti mi možeš pomoći u dobru i u zlu. Rekao si ti ćeš biti tu. I grešan se kajem, svjestan svih prijestupa. Operi me u istini, jer jedina ona oslobađa. I molim te snage da s tobom pobjeđujem grijeh, jer puno tog obećava, da je ništa sve uzima. Kad budi mi blizu, budi mi hridi ruka što mi ne da past. Budi mi blizu, sruši sve kule od pjeska, lažna prijestolja. I svaki put ću ustati i poći naprijed, makar ne vidim svjetlo ni put, i samom sebi pružit novu priliku, makar bio na samome dnu, jer znam da sada tu samo ti mi možeš pomoći u dobru i u zlu. Rekao si ti ćeš biti tu. Ustaću i poći naprijed, makar ne vidim svjetlo ni put, i samom sebi pružit novu priliku, makar bio na samome dnu, jer znam da sada tu samo ti mi možeš pomoći u dobru i u zlu. Rekao si ti ćeš biti tu. Budi mi blizu, budi mi hridi ruka što mi ne da past. Budi mi blizu, sruši sve kule od pjeska, lažna prijestolja. Sada bih volio s vama razmišljati o jednoj stvari koja će vas možda iznenaditi, možda će vam biti teška, možda se nećete složiti, ali Kristov govor je uistinu težak. On se nije dodvoravao ljudima, nije se ulizivao, nije govorio ljudima u svoje vrijeme ono što su oni htjeli čuti, nego im je govorio istinski nauk. I zato i dan danas Božja riječ nama može biti i teška i tvrd govor. Možemo se i ne slagati, možemo bježati. Gospodin nas ni na što ne prisiljuje. A sada želim s vama razmišljati o temeljima. Mi dobro znamo da ako želimo kvalitetnu kuću, da ćemo graditi kvalitetne temelje. Ako su temelji dobri i čvrsti, onda je i ta kuća sigurna. I lako je graditi dalje ako imamo čvrsto uporište. Tako isto s drvetom, vrlo jednostavno. Što drvo ima veće, dublje i snažnije korijenje, toga oluje, vjetrovi ne mogu srušiti. Nema koristi ako ima blistavu krošnju, ako je slab korijen, ono će pasti. A kad imaš zdrav, kvalitetan korijen, pa čak ako ti ispilaju neke grane, ako te slome, ako ti krošnju možda nekad i uništi netko, opet će izrasti novo. Zašto? Zato što je kvalitetan korijen. Isto je tako s temeljima. Naš život nije mala stvar. Život je vrijedan. Najvrijednije nešto na ovome svijetu. I jako je bitno što ćemo postaviti kao temelj svoga života. Često u razgovoru s mladima dolaze mi nakon propalih veza, framarine, srce mi je na 100 komadića. Ostavio me, ne znam kako dalje, ne mogu se sastaviti nikako. Boli me, sjećam se svega, nikako ne mogu naprijed. Zašto? Što se događa? Dali smo drugome da bude temelj našega života. Ta djevojka je sva svoja nadanja, sva svoja očekivanja, sve svoje snove, sve ono što je željela ostvariti u svome životu, imala u tom dečku. Njezin sav smisao, njezin sav temelj života bio je u tome dečku.
I kad ju je dečko nakon nekog vremena ostavio, s njim je otišao i njezin život. Srce joj se raspada. Zašto? Zato što nema ni nje. Sve ono što je planirala, sve ono što je gradila, otišlo je sa njegovim odlaskom. Što želim reći? Ne može nam biti temelj ništa što je od ovoga svijeta. Čak ni naši najbliži, ni roditelji, ni djeca, ni brate, ni sestre. Ne može nam biti temelj ni karijera. Ne može nam biti temelj ni novac. Ne može nam biti temelj ni zdravlje. Zašto? Zato što sve što je od ovoga svijeta ili će propast, ili će nestati, umrijeti ili otići. I onda se raspadamo. Nismo više na čvrstim temeljima. Nemamo se kome obratiti. A kad nam je Bog temelj, onda sve štima. Svaki odlazak imamo se kome vratiti. Svaki gubitak imamo se kome vratiti. Sve ono što nam propadne u životu, što nam nanese bol, imamo svoje sigurno utočište u Gospodinu. I što smo bliže njemu, bliže smo svima, našim bližnjima. Često mislimo da će nam Bog na neki način ukrasti naše bližnje. Da će nam, ako nam je Bog na prvom mjestu, da ćemo tako manje voljeti svoga supruga, svoju ženu, svoje dijete, svoga brata, sestru. Ne. Bogu je samome stalo više do te osobe nego tebi. I što si više bliže Bogu, bit ćeš i bliže toj osobi. Što više ljubiš Boga, više ćeš i ispravnije i čistije ljubiti i tu osobu. Naša sljedeća pjesma, Plug, upravo govori o ostavljanju svega onoga što nije od Boga. Kaže, sva blaga svijeta, sve moći, ništa ne vrijedi ako izgubimo same sebe, ako nas to udalji. Jer sve ono što je stvoreno treba nas dovesti bliže Bogu, a ne nas udaljiti. I završit ću, često mi koristimo ljude da dođemo do stvari, a trebali bi koristiti stvari da dođemo do ljudi. Bog nam je dao sve ovo zemaljsko da bismo bili bliže jedni drugima i da bismo u svemu stvorenome vidjeli njegovu sliku stvoritelja. Može. Blaga svijeta, sve moći ništa ne vrijede ako izgubim sebe. I ne želim ništa što srce mi kratko veseli, a od tebe dijeli. I znam sve što je od tebe dobro je, vodi kad ne mogu sam. I uzmi mi pokret ako sam sišao s puta, više ne lutam. Jer osjetim jasno da srce mi svaki put zebe kad nije uz tebe. Jer kraj ne vidim kad si ti uz mene. Nek boli i lomi, al sebe mi daj. Ostavljam noći svu bol u samoći, ruke na plug postavljam, natrag se ne vraćam. Ostavljam suze i grijeh što me obuze, ja ne želim ostat sam, daj da ti cijel pripada. Plug postavljam, natrag se ne vraćam. Ostavljam suze i grijeh što me obuze, ja ne želim ostat sam, daj da ti cijel pripadam. Ja ne želim ostat sam, daj da ti cijel pripadam. O, budi mi utjeha, ljubavi, snaga sva, sruši kule zablude, suši rijeke ohole zavidne. Ostavljam noći svu bolu samoći, ruke na plug postavljam.
ostavljam, natrag se ne vraćam. Ostavljam suze i grijeh što me obuze. Ja ne želim ostat sam, daj da ti cvijet pripadam. Ruke na pluk ostavljam, natrag se ne vraćam. Ostavljam suze i grijeh što me obuze. Ja ne želim ostat sam, daj da ti cvijet pripadam. Ja ne želim ostat sam, daj da ti cijel pripadam. Ja ne želim ostat sam, daj da ti cijel pripadam. Možda nešto što najviše, ne mogu reći konzumiramo, jer nije na taj tip konzumiranja, možda što najviše dijelimo jedni s drugima i o čemu najviše govorimo je upravo ljubav. I svašta mi u svojim životima nazivamo ljubavlju. Ali složit ćemo se, ako želimo bijelu boju, nećemo prihvatiti da nam netko doda trun bilo koje druge boje. Ako je bijelo, onda želimo bijelo. Ako stavimo malo crne, već će biti sivo. Ako stavimo malo crvene, već će biti narančasto. I malo svjetlije crveno, ali to ne želimo. Želimo bijelo. Što želim reći? Ako želimo iskreno ljubiti, ako želimo uzimati ljubav onakvu kakva ona jest, onda je ona uistinu teška. Puno nam daruje, ali puno i traži od nas. Mi ćemo često reći kako je ljubav darivanje i primanje. S tim primanjem mi se kao želimo osigurati da moramo dobiti povratnu informaciju ako nekome darujemo ljubav. Međutim, naš Bog nas uči da je ljubav samo darivanje. I sad mi svi ovdje, ako smo u bendu, da imamo bez veze neki slatkiš, Kinder jaje, Pava voli Kinder jaje, da imamo neki slatkiš i da svatko daruje taj slatkiš nekome iz benda. Bismo li svi imali taj slatkiš? Bi. Ja bi svoj slatkiš poklonio Lovri, Lovro, Domagoju i sve tako. Razdijelili bi to i opet bismo svi imali. A kad bismo imali potrebu reći da je ljubav primanje? Onda, kada netko ne bi darovao svoj slatkiš, kad bi ga zadržao za sebe. Zato što nisi dobio od nekoga ljubav, onda se želiš osigurati, a gdje je meni? A naš Isus, on kad je bio razapet na križu, raširenih ruku, nije mogao ništa primiti, mogao je samo darovati. I razdao je se čitav, razdao je se cijeli, do posljednje kapljice krvi i cijeli život je svoj dao za nas. Tako da, ljubav je samo darivanje. I ako želimo iskreno ljubiti, možda ćemo nekad u životu i patiti i osjećati se i oštećeni, ali to je jedino što se umnaža kad dijelimo ljubav. Sljedeća pjesma govori upravo o ljubavi stvaranja. Bog nas je stvorio na svoju sliku i On ima za nas određeni plan. Ima za nas ono kako je On zamislio da mi trebamo postojati. Jer Bog nas je stvorio i ima za nas neko određeno poslanje. I sada je na nama pitanje, je li ja ispunjam Božje poslanje? Je li Bog kad mene gleda, je bravo, super je, super sam ga stvorio, on se ponaša baš ono što ja želim od njega? Ili je Boga ponekad možda pod navodnicima stid našega ponašanja? Ova pjesma govori, jesam li ono što si stvorio? Jesam li Bože onakav kakvog si me želio? Jesam li ja Bože ono što ti želiš od mene da budem? Ili sam promašio zvanje? Jesam li promašio svoj poziv? Na tu nakanu uistinu treba moliti da otkrijemo Božje poslanje za nas i da u svom životu, svojim djelima, možemo posvjedočiti sve ono što izgovorimo svojim riječima. A sada ćemo zajedno zapjevati Pustinju. Thank you.
kroz pustinju, ako moram proć i bez glasa tvog, sam kroz dugu tamnu noć, kroz vatre velike i vode duboke, ja sam spreman. Ti me postavljaš tako bliz, a dalek svi, da me zaboravim da si ti najvažniji, da ti mi ostaneš jedan jedini u mom srcu. Jesam li ono što si stvorio onakav kakvog si me želio? Jesam li glas koji daje od sebe sve, da tvoje ime svijetom udjehuje? Mnogo toga ne zaslužujem, ali ti mi sve u ljubavi daruješ. Koliko srce tebe žedno je, samo ti to znaš. Ako treba bilo gdje, samo da znam da riječ tvoja bit će uz mene. Jer put bez tebe mrak, od bez tebe pad, to sam svjestan. I sve je lažno što svijet mi pruža, prividno sve je blijedog sjaja. Miluje lice riječima mami, zavodi dok dušu ti ne zarobi. Jesam li ono što si stvorio onakav kakvog si me želio? Jesam li glas koji daje od sebe sve, da tvoje ime svijetom odjekuje? Mnogo toga ne zaslužujem, ali ti mi sve u ljubavi daruješ. Koliko srce tebe žedno je, samo ti to znaš. Jesam li ono što si stvorio onakav kakvo si me želio? Jesam li glas koji daje od sebe sve, da tvoje ime svijetom odjekuje? Mnogo toga ne zaslužujem, ali ti mi sve u ljubavi daruješ. Koliko srce tebe žedno je, samo ti to znaš. Kroz pustinju, ako moram proć i bez glasa tvog, sam kroz dugu tamnu noć, kroz vatre velike i vode duboke, ja sam spreman, ja sam spreman. Ovu pjesmu koju smo upravo čuli, za koju treba boca kisika na leđima da bi se otpjevala, bila je prva pjesma koju sam napisao kad sam došao u župu. To je bio jedan novi početak. I uistinu kad čovjek promijeni i mjesto, i grad, i ljude, dođu mu sva ova pitanja. Bože, je li to to? Je li to mjesto na koje me šalje? Što želiš od mene? Što tražiš od mene? Tako da je ova pjesma uistinu jedan početak, početak jednih lijepih promjena u mom životu. Sljedeća pjesma zove se Vrijeme s tobom. Iako nigdje, apsolutno nigdje u pjesmi se ne spominje Vrijeme s tobom kao takvo i nemam pojma zašto sam uopće dao taj naslov Vrijeme s tobom. Možda Đure se sjeća, ne sjećaš se niti? Pa ja se ne sjećam, ja znam da je to bila zadnja pjesma.
To je pjesma koja nije trebala završiti uopće ikad u fazi snimanja, niti na albumu, ali bilo joj, 18 pjesama je ljepši broj nego 17 pjesama na albumu, pa je ona upala u taj bubanj prvog albuma, ali zašto Vrijeme s tobom, iskreno ne znam. Mislim da prvo nije imala ime, pa si u zadnji tren samo dao ime prije tiska, ali tako nešto. Je večer. Mislim da smo završavali album i da sam ja večer prije isto pisao nešto i da je tada nastala ta pjesma i da smo je stvarno ubacili kao zadnju. I draga mi je bila, ali evo, ne mogu se sjetiti zašto taj naslov. Što u biti želim reći, da više ne gnjavim našeg Đuru. Pitam često i sebe, a pogotovo mlade, koliko vremena provodim s Bogom u molitvi? Zeznuto pitanje. Vjerujem da puno nam je nekad draže i listati po društvenim mrežama i raditi bilo kakve druge stvari. Reći ćemo za sebe da vjerujem u Boga, da nam je na prvome mjestu i da želimo puno toga za njega napraviti, ali koliko vremena provedemo s njim? Ako nam je nešto uistinu važno, onda ćemo izdvojiti vrijeme za to nešto. Ako volimo neke ljude, ako volimo neke prijatelje, onda ćemo, vjerujem, naći vrijeme za tu osobu. Ne mora to biti ono sat i po dva, nego, ajde sleti minut samo da te pozdravim. Mislio sam opet spomenuti neku čokoladicu, ali misli će ljude samo pričamo o čokoladicama. Nego kad ti je netko stvarno bitan, onda mu želiš ugoditi, želiš mu nešto napraviti lijepo, želiš ga iznenaditi, pa samo da ga pozdraviš, naći ćeš vremena da provedeš vrijeme s tom osobom. Jer dobro znamo, ako ćemo ruku na srce, što kaže ona stara izreka, ako neću, kako ću, a ako hoću, lako ću. Za ono što nam je bitno, uistinu, nađemo vremena. A zašto ovo sve govorim? Zato što upravo iz našeg vremena s Bogom proizlaze i naša djela. I to se uistinu osjeti na nama. Koliko mi vremena provedemo s Bogom, tako i zračimo okolo. Ne moramo mi ništa reći. To je kao kad staviš parfem, ako je parfem dobar, ne moraš reći da si ga stavio, da si stavio parfem na sebe, on će učiniti za sebe. On će mirisati. I tako isto s našom vjerom. Ne moramo se mi hvaliti koliko smo proveli vremena u molitvi, ali naš život će odisati Bogom. Zračit ćemo ako je istinu Bog prisutan u nama. Sjećam se jedne stare priče, jednog starog primjera, možda ste čuli, jedan poznati pijanist kad je govorio, kad ne vježbam dan vremena, primijetim ja. Kad ne vježbam dva dana, primijete moji kolege, kritika. A kad ne vježbam tri dana, primijeti i moja publika. I onda jedan svećenik to povezao, prebacio je priču na Boga. Kaže, kad ne molim jedan dan, primijeti Bog. Logično. Kad ne molim dva dana, primijetim ja. A kad ne molim tri dana, primijete svi oko mene. Jer ako je grijeh u meni, onda sam nemiran. Taj nemir rađa drugi grijeh i ja to širim oko sebe. Grijeh ne može izazvati mir, ne može izazvati dobro. Molimo zajedno kroz ovu pjesmu da uistinu ispitamo koliko vremena provodimo s Bogom, koliko vremena besposličarimo tijekom dana i možda bismo trebali malo više posvetiti vrijeme Gospodinu. Ne samo ono navečer pred spavanje, nego neko baš kvalitetnije vrijeme tijekom dana. Možemo. Stazom kojom bez tebe ja ne bih kročio, zoveš putem koji sam ja ne bih odabrao, al ti znaš zašto neke stvari činiš, ti znaš. Govoriš da si odmor za sve slabe, za sve umorne, i sve je tako lako kad je srce uz tebe, jer ti znaš zašto neke
neke stvari činiš ti znaš, a ja vjerujem. Ne daj da me grijeh uzme od tebe, ne daj da me zarobi, ne daj da me grijeh uzme od tebe, ne daj da me zarobi. Samo još tvoja riječ mi vida boli mojim ranama i svaka je bitka dokaz da još kročim tvojim stazama, da ti znaš zašto neke stvari činiš, ti znaš, a ja vjerujem. Neke stvari činiš, ti znaš, a ja vjerujem. Odmor za sve slabe, za sve umorne, i sve je tako lako kad je srce uz tebe, jer ti znaš zašto neke stvari činiš, ti znaš, a ja vjerujem. Ne daj da me grijeh uzme od tebe, ne daj da me kad pjevaš, tako je lako reći promijeni me, promijeni me, i puno puta izgovaramo te riječi, a da možda nismo ni svjesni težine tih riječi. Da bi se bilo kakva promjena dogodila u čovjeku, potrebno je najprije priznati sebi da neke stvari treba promijeniti. Potrebno je najprije priznati sebi da imaš nekih problema. Potrebno je biti ponizan sa sobom i reći da, tu sam falio, s tim imam problem, s tim se mučim, o tim stvarima sam ovisan, imam takve neke sklonosti, imam takve težnje, imam ovakve želje. Priznati sebi najprije u poniznosti da bi Bog mogao to izliječiti. Isto kao kad idemo kod doktora, da bi mogao nam doktor dati lijek, potrebno je najprije postaviti dijagnozu. Kad se postavi liječnička dijagnoza, onda on traži lijek koji je najbolji za tebe. I tako uistinu od Boga treba izmoliti da ti kaže koji dio tebe je ranjen, koji dio tebe nije slika Božja u tebi, i tek kad u poniznosti priznaš svoj problem, onda Bog nastupa sa svom svesilnošću i mijenja tebe. Pa evo, možemo. Pijem ovu gorku vodu da bih kasnije znao što su slatki izvori. Licem u blatu ležim slomljen da bih kasnije gledao kako sunce izlazi. Padam da bih znao hodati, gubim dah da bih znao disati. Sve bitke gubim da bih znao ljubiti, umirem da bih
bih znao živjeti tuđim stazama lutam sada da bih kasnije znao što su pravi putovi u ovom trenu sam ovo što jesam ali znam ti poznaš što bih mogao postati na isti kamen se uporno spotičem a sada znam da ga trebam maknuti ne mogu pobjeći ni sebe zaobići sa sobom treba učiti živjeti promijeni me Čini što želiš od mene, evo priznaje, pokorio si me, promijeni me. I učini što želiš od mene, evo priznaje, pobjedio si, slomio si, pokorio si me. Tvoja ljubav daje snagu, daje utjehu. Tvoja ljubav liječi, hrabri, rane ne staju. Promijeni me, evo priznajem, pokorio si me. Učini što želiš od mene, evo priznaje. Pobjedio si, slomio si, pokorio si me. Umom ne razumijem, ali srce mi čini se sve to polako prihvaća, jer ti si u njemu prisutan. I tako si živ, i tako te osjećam. Evo ga. Sada idemo dalje. Sada ćemo odsvirati pjesmu možda koju sam objavio onako samo uz gitaru. Bila mi je lijepa, bila mi je dobra. Pjesma se zove Kao Isus. Mislim da sami tekst ove pjesme toliko toga govori, ne trebam nešto posebno ni govoriti o njoj. Kaže kako dobro je i kako teško je danas živjeti što Isus živio je. A da bismo mogli živjeti ono što Isus traži od nas, potrebno ga je upoznati. Da bismo znali uopće što Bog zahtijeva od našeg života, potrebno je upoznati njegov nauk, a to ćemo najbolje čitajući Sveto pismo, sakramenti, sveta molitva. I tek kada čovjek upozna što Bog želi od tebe, onda možeš to svjedočiti. Ako nisi upoznao, kako ćeš biti svjedok? I zato uistinu je i teško živjeti, ali je tako dobro. Tu Gospodin uistinu daje svoje blagoslove. Možemo. Tvoja me riječ u mojim bolima odmara. Tvoja me riječ u mojim ranama ozdravlja. Tvoja mi riječ u mojim danima snage da. Tvoja me riječ obnavlja. Tvoja mi riječ prave pute otkriva. Tvoja mi riječ u mojim mislima odzvanja. Tvoja mi riječ na novi život poziva. Tvoja mi riječ obnavlja. Samo ti, samo ti,
samo ti. Moj si mir, moj si štit, moja hri. Kako dobro je i kako teško je danas živjeti što Isus živio je. Kako boli me i kako raduje ljubiti kao što Isus ljubio je. Kako dobro je i kako teško je danas živjeti što Isus živio je. Kako boli me i kako raduje ljubiti kao što Isus ljubio je. Kao on, kao on, kao tvoj mi križ sve moje prijestupe ponese. Tvoja mi krv moje grijehe opra sve. U mojim bolima ja mislim na tebe. Uz tebe lakše postane. Samo ti, samo ti, samo ti. Moj si mir, moj si štit, moja hri. Kako dobro je i kako teško je danas živjeti što Isus živio je. Kako boli me i kako raduje ljubiti kao što Isus ljubio je. Kako dobro je i kako teško je danas živjeti što Isus živio je. Kako boli me i kako raduje ljubiti kao što Isus ljubio je. Kao on, kao on. Njegova riječ obnavlja. Naša sljedeća pjesma zove se Obećanje. I tu ćemo često čuti, pogotovo teologa, kako Bog ne ispunja naše želje, nego ispunja svoja obećanja. Bog vidi iznad naših želja. Bog vidi iznad onoga što mi mislimo da je za nas dobro. I često stvari koje mi smatramo da su dobre za nas, možda uopće nisu. I onda će ih Bog početi micati. A na nama je da budemo spremni prihvatiti sve ono što nam daje iz svojih ruku. Još jednom razmišljanje koje želim podijeliti s vama u vezi ove pjesme. Vjerujem da toliko puta u životu ste se trudili oko nekih stvari. Trudili ste se oko nekih ljudi, a niste dobili ništa za uzvrat. Često činite nešto iz najbolje namjere, netko to protumači da vi to činite na vlastitu korist. Želiš nekome čovjeku učiniti dobro, on misli da mu se ulizuješ, da nešto trebaš od njega. I kako boli kada sve činiš onako iz srca ispravno, a to ljudi krivo tumače, još te optuže za neke stvari za koje ti nisi kriv. I što učiniti u tom trenutku? Možeš postati ogorčen, vikati, vrijeđati, galamiti, pravdati se. Ne. Ali zato treba snage. Ako uistinu ono što radiš dolazi od Boga, nemaš se potrebu ni pravdati, ni nekoga napadati. Ti daj svoj maksimum od sebe, a Bog će učiniti ostalo. A ljudi to mogu prepoznati ili ne. Onim kojima je dano, oni će te uistinu i prepoznati. Možemo.
kad me udari, ne želim uzvratiti. Kada zaboli, ne želim se tužiti. Ne želim vikati, ne želim glumiti, ne želim vrijeđati. Ne želim suditi, ni obezvrijediti, ni pažnju privlačiti. Kada dajem sve, a nitko me ne cijeni. Kada trudim se, a nitko to ne vidi. Ne želim vikati, ne želim glumiti, ne želim vrijeđati. Ne želim suditi, ni obezvrijediti, ni pažnju privlačiti. Al ne iz straha, ne iz lažne poniznosti. Ma ne iz straha, već zbog tvoje ljubavi. Ma koliko dugo trebalo, ja ću čekati. Ma koliko dugo trajalo, ja ću tražiti. Kada zbog tebe me prezru i napuste svi, a ti činiš se kao da nisi blizu mi. Ne želim vikati, ne želim glumiti, ne želim vrijeđati. Ne želim suditi, ni obezvrijediti, ni pažnju privlačiti. Ne iz lažne poniznosti. Ma ne iz straha, već zbog tvoje ljubavi. Ma koliko dugo trebalo, ja ću čekati. Ma koliko dugo trajalo, ja ću tražiti. Evo, nakon ovih nekoliko laganih, da nam se ne ulijene ostali naši svirači večeras, idemo opet malo se zagrijati. Sama pjesma se i zove upravo tako Vatra. Pa evo, nadam se da će nas Božja riječ ugrijati. Može. Potakni malo ove ruke, da se dlanovi što češće dotaknu. Usmjeri malo ovaj korak moj, da ovi tragovi
tragovi što manje lutaju. Dotakni Bože ovaj pogled moj, da noć u meni svjetlo ne uguši. Ohrabri uzmi ovo srce moje, da samo za te do kraja izgori. U mom srcu topiš lev, u mom srcu gasiš grijeh. U mom srcu je vatra, koja samo za te izgara. Lica mog, da ti služim i u svemu ti omilim. Ohrabri uzmi ovo srce moje, jer gdje je srce i blago se nalazi. U mom srcu topiš lep, u mom srcu gasiš grijeh. U mom srcu je vatra, samo za te izgara. Ponekad postane bolno i teško, ali ostajem s tobom jer tu sam sretan. Drži me čvrsto, učini da ostanem tu. U mom srcu topiš led, u mom srcu gasiš grijeh. Došlo, red bi bilo da ostanemo u tom ritmu. Jedna stvarčica, opet, koju bih htio podijeliti s vama da iskoristimo ovo vrijeme dok smo zajedno večeras. Najljepši i najteži dar koji nam je Gospodin dao je slobodna volja. Nas Gospodin pušta da odaberemo. Pušta nas da se odlučimo za njega, ili, nažalost, da se odlučimo protiv njega. Pušta nas da biramo dobro ili da, nažalost, odaberemo zlo. I ako malo razmislimo, naš jedan cijeli dan se sastoji od mnoštvo odabira. Biramo kad ćemo ustati. Dobro, neki ne biraju, neki moraju na posao, pa šta ćeš. Biraš što ćeš obući za taj dan, pogotovo cure koji će to styling danas izgledat, lako nama fratrima, mi smo uvijek u istom. Biraš kako ćeš pozdraviti ljude, biraš kako ćeš se ponašati. Toliko je tih malih odabira koje čine ono što sam govorio malo prije, koje čine hoće li se taj odnos moj s Bogom pokazati, je li ga ima ili ga nema. Ali Bog nam je dao ljepotu odabira, ali s druge strane moramo svjesni biti i odgovornosti koju naš odabir sa sobom nosi. Ako se odlučimo za zlo, onda moramo biti svjesni odgovornosti i posljedica koje će to zlo učiniti. Ako smo odabrali grijeh, grijeh nosi također svoje darove, nažalost. Pjevali smo prije par pjesama, puno toga obećava grijeh, daje ništa, a sve nam uzima. Jer ono što je grešno uvijek šljašti, nekako je najprivlačnije. Kad nas đavao hoće napastovati, dadne nam nešto što šljašti, što je privlačno. To je kao one reklame što imate, ono, ukoliko nazovete odmah, dobit ćete to i to, sve ćete dobiti, samo učini to. I kad čovjek pristane na to, padne pod grijeh, vidi koliko ga to osiromaši.
imamo slobodnu volju, možemo birati na radost ili možemo birati na žalost. Ali što god odabrali, moramo biti svjesni posljedica našega odabira. Možemo zasvirati. Trene. Možeš spasiti svijet, ali možeš ga učiniti boljim. Nekom pokloniti osmijeh i kad nije ti sve po volji, nasmi se svijetu i kaži, moj Bog, On je jači od svega. Moj Bog, On je jači. Ja ničeg se ne bojim kad si uz mene, s tobom siguran je svaki korak, sve ono što te muči traži promjene, a za njih dovoljan je samo samo jedan tren, samo jedan tren, samo jedan tren bit će dovoljan za samo jedan tren, samo jedan tren, samo jedan tren bit će dovoljan za promjene. Znaš, nisi stvoren za let, zato prođi zemljom čineći dobro. Neko počini ti sretnim, znaš i sam da i to je mnogo. Nasmi se svijetu i kaži, moj Bog, On je jači od svega. Moj Bog, On je jači. Ničeg se ne bojim kad si uz mene, s tobom siguran je svaki korak, sve ono što te muči traži promjene, a za njih dovoljan je samo samo jedan tren, samo jedan tren, samo jedan tren bit će dovoljan za samo jedan tren, samo jedan tren, samo jedan tren bit će dovoljan za ja. Ničeg se ne bojim kad si uz mene, tobom siguran je svaki korak, sve ono što te muči traži promjene, a za njih dovoljan je samo samo jedan tren, samo jedan tren, samo jedan tren bit će dovoljan za samo jedan tren, samo jedan tren, samo jedan tren bit će dovoljan za promjene. Hoćemo li dalje? Isto ćemo malo u ovome tonu. Jedan od najljepših darova koje čovjek može imati je upravo zahvalnost. Kad je čovjek zahvalan, to je ono što uistinu privlači. I nekad mi možemo misliti da smo mi nešto napravili, da smo mi ovo, da smo mi ono. Puno je toga ega, puno je toga ja. A tako je potrebno znati da sve što imamo da nam je dar, da nam je od Boga. Jedino naše što imamo originalno je naš grijeh. A sve ono dobro što je u nama dar je od Boga, koji je samo dobro i ne može stvoriti nešto što nije dobro. Stvorivši nas, stvorio je dobro. A naši talenti upravo su ono kroz što Bog može najviše djelovati. Talenat bi bio kao neki prozor kroz koji Bog može što više svjetla ubaciti u naš život. I zato je potrebno čistiti redovno te prozore. Potrebno ih je otvoriti širom da Gospodin uistinu može zasvijetliti u naš život. Jer naš talenat je prostor kroz koji Bog može najviše djelovati u našim životima. I budimo zahvalni za to. Talenti, kad čujemo, najčešće pomislimo pa to su neke nogometne zvijezde, pjevači, slikari, umjetnici, glumci. To jesu talenti. Ali postoje i drugi talenti. Talenat je kad te netko zna saslušati. Talenat je kad će netko nakon ovog svega podoribati. Talenat je kad neko dođe ranije i pripremi stolice, pripremi note, uključi sve. Talenti su sve ono dobro kroz koje ti sijavaš Božju blizinu. Što ima ljepše kad imaš prijatelja koji te zna saslušati? Imaš toliko prijatelja, ali jedan je onaj poseban koji ima talenat slušanja, koje možeš otvoriti svoje srce gdje će biti plodno tlo, gdje ga neće zgnječiti, nego će ga znati čuvati. I tako je potrebno prepoznati od Boga talente,
te i te kako dobro zahvaliti za sve ono dobro što Gospodin radi po nama. Možemo. Oče, vrati me k sebi, dovedi me gdje si ti, ne dopusti da bježim i grijeh me zarobi. Sve ove moje boli su samo da me sebi povratiš i ništa nije važno što imam ako sebe izgubim. I sad kad si srušio sve moje slike i zidine, tek sad vidim koliko su bile nevažne i zarobljavale me. Vrati me k sebi, dovedi me gdje si ti, ne dopusti da bježim i grijeh me zarobi. Sve na ovom svijetu što to imam, a da nisam primio, i sve mi mogu uzet, samo ne blizinu koju si mi darovao. I sad kad si srušio sve moje slike i zidine, tek sad vidim koliko su bile nevažne i zarobljavale me. Vrati me k sebi, dovedi me gdje si ti, ne dopusti da bježim i grijeh me zarobi. Oče, vrati, Oče, vrati me k sebi, dovedi me gdje si ti, ne dopusti da bježim i grijeh me zarobi. Oče, vrati me k sebi, dovedi me gdje si ti, da u tvojoj blizini moj duh se odmori. Evo, polako privodimo kraju, pa bih molio sve nas ovdje dok smo još na okupu da vas predstavim ove, da vam predstavim ove ljude koji su večeras svirali s nama i bili tu raspoloživi svoje talente koje im je Bog dao podijeliti. Samo ću ih predstaviti jer na zadnjoj pjesmi će nas ostati dvoje, pa da ih ne zaboravim pozdraviti jer bez njih ovog večeras ne bi bilo. Također velika hvala organizatorima na pozivu i na cjelokupnoj organizaciji ovog koncerta. Ja se iskreno nadam da ste uživali s nama i pjevati i moliti i razmišljati o određenim temama koje vjerujem da su svima nama bliske, jer ja osobno i pišem o tome. Ono što proživim, što sam proživljavao, što osjetim u razgovoru s ljudima, da su nekakve potrebe, to su ove životne stvari kroz koje sve prolazimo i upravo je to srž o čemu i najviše pišem. Tako, evo, večerašnja ekipa koja je bila ovdje s nama, počet ću sebi s desna pa ću preskakat, Đuro na gitarama, ja sad vjerujem da vi plješćete u svojim domovima Đuri, pa još jedan pljesak za Đuru. Preskočit ću do klavijature zato što je tu Đurina ljepša polovica, njegova supruga Pava, pozdravite jednim pljeskom i Pavu. Pave, mahne ljudima, duša naš. S moje druge desne, s moje desne strane, na drugom mjestu je Lovro na basu. Ljudi, pljesak za Lovru. Sa moje lijeve strane je Lovrina ljepša polovica, ali sestra, ne supruga. Tako da oni su familijarno talentirani i možete tek zamisliti kako to kod njih kući zvuči, koliko je veselo, koliko je glasno. Jesam u pravu? Totalno.
treći član, da budu troglasje. Na bubnjevima, gospodin Domagoj, možeš urati ono nešto s bubnjevima, što, što svi bubnjari rade, ono tš, nešto. Prekrasno. I šećer na kraju, naš Luka Tripalo na usnoj harmonici. Hvala vam još jednom što ste bili večeras uz ovaj koncert. Sada bih molio da ostanu s nama na pozornici Pava i Luka. Vi se možete malo odmoriti, pa ćemo zajedno doći za kraj se pokloniti ljudima. Može li? Može. Sada slijedi pjesma koja je onako i bila na samom početku, koja me nekako osobno i najviše obilježila. Inspiracija je nekako i molitva svetoga Augustina. Ti si mene prvi ljubio. I tako je lijepo kad čovjek osjeti da je gospodin bio u cijelom njegovom životu, da ga je vodio kroz neke stvari gdje ti uopće ne možeš zamisliti da je tu Bog s tobom, ali stvarno je bio. Ne sjećate se također da vas je majka vodila kad ste bili mali, ali ona je tu bila. Tako i Bog bio s nama u svakom trenutku. I upravo naš početak počinje onda kada upoznamo gospodina. Ništa prije. Bez obzira što si bio, što si činio, koliko si bio daleko, koliko nisi bio svjestan Božije prisutnosti, ljepote i ljubavi kojom te stvorio, tvoj početak počinje onda onoga trenutka kada upoznaš gospodina. Nemoj misliti natrag, jer gospodin nikad ne kaže gledaj nazad, nego uvijek idi naprijed. Ustani, pođi, kreni, nikad te ne zadržava, nego te uvijek vuče da ideš za njim. Gospodin briše sve ono loše iz naših života ako se uistinu pokajemo i ako mu to predajemo. I volio bih uistinu da zapamtite da naš početak počinje kada upoznamo gospodina. I vjerujem da imate toliko situacija ako razmislite da Bog te proveo kroz neke stvari, ne bi bio sada ta osoba kakva jesi da nisi prošao kroz to. Zahvali Bogu, pokaj se za ono što nije bilo dobro i odluči od sada uz Božju pomoć hrabro kročiti dalje. Možemo završiti s ovom pjesmom. Na djelu ljubio si.
do kraja.